Novi Suzuki Swift, koji je na tržište stigao u 2024. osvojio je britansku nagradu za najbolji pristupačni hibrid, i to prema izboru Best Car of the Year. Ocjenjivački žiri dodijelio je ovu prestižnu nagradu novom Swiftu kao jasnom pobjedniku u njegovoj kategoriji, i to zahvaljujući standardnoj hibridnoj tehnologiji dostupnoj u cijelom rasponu modela. Istaknuli su i niske troškove održavanja s niskom kombiniranom potrošnjom goriva, te ništa manje važno, povoljnu cijenu. Druga vijest vezana je uz samu marku, pa tako na ovogodišnjem Car Dealer Power Surveyu objavljen je popis svih proizvođača automobila, te je Suzuki izabran kao najbolji proizvođač među 25 marki. U anonimnoj anketi trgovci su ocjenjivali svoje partnere među proizvođačima u 13 kategorija, koje pokrivaju sve aspekte franšize, a ukupna ocjena dobivena je s brojem pojedinačnih kategorija. Suzuki je postigao prosječnu ocjenu zadovoljstva od gotovo 91% u 13 različitih kategorija. Posebno visoke ocjene dobio je uz postprodajne usluge, svijest o brendu, dostupnost, ispunjavanje potreba i povrat ulaganja. Iz uredništva časopisa poručuju kako bi Suzuki trebao biti iznimno ponosan na ovaj rezultat, te kako je kao brend skočio 3 mjesta u odnosu na prošlu godinu. Iako je u usporedbi s nekim konkurentima relativno manji proizvođač, očito je da u očima autodilera Suzuki odrađuje izvrstan posao.